Ovih dana, mogli bismo reći sedmica, u našem narodu, u zemlji našoj, vodi se borba između političkih subjekata i pojedinaca. Borba se vodi za naše povjerenje. Nude nam se da svojim znanjem i sposobnošću osiguraju nam zaštitu i slobodu. Nude nam i poštenu državu, i pravednu državu, i zemlju za sve. Nude nam i više socijalne sigurnosti, i više ekonomske bezbjednosti, i bolje škole, i opremljenije bolnice. Istina je da sve to treba našem narodu i zemlji našoj. Istina je da nam se to nudi svake 2 godine, jer se borba za povjerenje naše u ovoj našoj zemlji svake 2 godine vodi. Istina je da se promjene i događaju, ali nažalost ne običnom čovjeku, ne nama, već samo onima koji budu izabrani. Samo oni osjete promjenu na bolje. A svi mi dugo, predugo vapimo za boljim. I pitamo se, je li to bolje uopće moguće? Cijenjena braćo, moguće je. A ako se svi mi okupimo oko zajedničkih vrijednosti i obavežemo sebe da ćemo te vrijednosti poštovati, da ćemo ih živjeti. Ko se treba obavezati na poštivanje tih vrijednosti? Svi mi. Poslanik je tražio od onih s kojima je želio praviti državu koja će biti stabilna, stamena, jaka, da pruži zaštitu i slobodu, da se zakunu na poslušnost i pokornost. Služiti drugome, cijenjena braćo, to nije posao, to je misija. Ne može se preuzimati odgovornost za drugog od 7 do 3. To je misija. Ko je spreman na misiju? Na misiju je, braćo, spreman samo onaj koji čvrsto vjeruje u Allaha Đelešanuhu i sudnji dan, koji je potpuno ubijeđen da nagrada za djelo nije samo dunjalučka. Ko je, ko ne vjeruje u Allaha i sudnji dan, spreman žrtvovati sebe, svoje vrijeme, svoje sposobnosti i staviti u službu drugome? Poslanik zahtijeva da se zakunemo na poslušnost i pokornost. I konačno, braćo, ko je to spreman ako mu u srcu nije vjera, ako mu u praksi nije ponašanje u skladu sa propisom od Svevišnjeg poslanom? Ko je to spreman naše zajedničke stvari, naša zajednička dobra zaštititi od sebe? Od sebe. Jer razumijete šta govorim? Lahko je zaštititi državnu imovinu od sirotinje. Mi trebamo ljude koji će zaštititi naše od sebe.